I pozdrav svima, pred nama je Europsko prvenstvo za rukometaše koje će se održati od 9. do 26.1.2020. A domaćin će biti čak 3 zemlje ovog puta, znači održat će se prvenstvo u Austriji, u Norveškoj i u Švedskoj. Pa ću danas lagano iznijeti neku svoju prognozu, analizu kako bi to moglo izgledati i koji su glavni favoriti za titulu. Krećemo sa skupinom A, tu je Hrvatska, Bjelorusija, Crna Gora i Srbija. Ovako kad se pogledaju sastavi svih reprezentacija iz ove skupine, Hrvatska ima uvjerljivo najjaču momčad. Međutim, ove zadnje dvije utakmice pripremljene baš i ne ulijevaju neko veliki optimizam za krajnji domet, a to bi trebalo biti polufinale jer imamo dosta dobru momčad, jaču nego na zadnjem prvenstvu. Istina, na krilima smo jedino slabiji, nema Štrleka i Mihića, ali na ostalim pozicijama smo vrlo dobro pokriveni i tu bi u ovoj skupini Hrvatska trebala završiti kao broj 1 jer ima kvalitetniju momčad od ostalih tu reprezentacija. Međutim, neće biti lako, ni jednu utakmicu neće biti lako jer ove 3 ostale reprezentacije su podjednake kvalitete. Bjelorusi su tu, Crnogorci imaju mladu perspektivnu momčad, Srbi uvijek dobra momčad. Mislim, Srbi uvijek imaju dobre pojedince, ali nekako zakažu kao kolektiv. Ko zna, možda se poslože na ovom prvenstvu i ostvare konačno neki rezultat koji oni zaslužuju po imenima. Ali kažem vam, što se tiče da se vratimo na Hrvatsku, mnogi prstom upiru u Linu Červara, kažu da je njegovo vrijeme prošlo. A ne znam, moram se sa mnogo toga i složiti i reći da svaka čast Lini Červaru na njegovim rezultatima u prošlosti i doveo Hrvatsku do naslova prvaka svijeta 2003. i godinu nakon toga 2004. smo bili olimpijski pobjednici i još je brdo medalja osvojio. Međutim, mislim da ako na ovom prvenstvu Hrvatska ne ode do polufinala, mislim da bi se trebao povući i dati šansu nekom mlađem. Recimo Davor Dominiković je po meni dobar izbor, dobro je vodio mladu selekciju sad nedavno na prvenstvu, tako da vidjet ćemo, jer Hrvatska ovdje ima situaciju da ima i povoljan ždrijeb. Nakon toga u ovoj drugoj križamo se sa B i C skupinom. Znači, ako recimo u ovoj A grupi ostvarimo sve 3 pobjede, prenosimo bodove u drugu i treba će nam pobjeda ili protiv Njemačke ili protiv Španjolske, a to možemo jer i Njemci dolaze oslabljeni. Mislim da Španjolci koji brane naslov prvaka nisu tako jaki ko prije 2 godine, pa ćemo vidjeti. Kažem, imamo situaciju, ždrijeb je povoljan, ali ove pripremne utakmice koje, znači sad će reći neki nisu mjerilo, to je točno, ali ako će ovako igrati onda mislim da će biti problem i proći ovu prvu skupinu. Za ovo drugo mjesto tu će se boriti sve 3 momčadi. Možda bi tu Crnogorcima dao laganu prednost ispred Srba. Ne znam, tako imam neki osjećaj, ali vidit ćemo. Znači, to je sve ove 3 momčad, Bjelorusija, Crna Gora i Srbija su negdje tu kvalitete i svako može dobiti svakoga. Znači, ovako daću prognozu: Hrvatska prva, Crna Gora druga, Srbija treća, Bjelorusija četvrta. Evo, tako ćemo dati prognozu pa ćemo vidjeti kako će biti. Idemo na skupinu B. Tu je Češka, Makedonija, Austrija i Ukrajina. Bez nekog velikog imena bit će to vrlo onako podjednaka skupina gdje može svakog dobiti isto. Igrat će se u Beču, znači Austrijanci su tu domaćini i tu bi Austrijanci mogli proći dalje. Recimo, evo, mislim navijat ću tu za naše susjede Makedonce, ali reći ću da mi je tu Austrija favorit broj 1, dok će se Česi i Makedonci boriti
za tu drugu poziciju. Ajmo reći ovako, Austrija broj 1, da će biti Češka 2, Makedonija 3, Ukrajina 4. Vrlo izjednačena skupina, ali rećemo Austrijanci zato jer su domaćini, daćemo im malu veću prednost. Idemo na skupinu C. Skupina C, ovdje su dva izrazita favorita, znači Španjolska koji brani naslov prvaka Europe. Znate, prije 2 godine se održalo prvenstvo Europe u Zagrebu, tu su Španjolci u finalu Švedsku tukli i brane naslov. I tu su naravno Njemci koji dolaze malo oslabljeni, imaju par ozljeda i mislim da neće ovdje neki rezultat polučiti koji se od njih inače i očekuje, znači sama završnica, ali u ovoj skupini moraju proći. Znači Latvija i Nizozemska su momčadi koje su prvi puta u povijesti se plasirali na europsko prvenstvo. Stvarno bi se trebalo desiti ogromno čudo da tu Španjolska i Njemačka ne prođu dalje. Znači za mene Španjolci favoriti broj 1 ovdje i Njemačka broj 2. Idemo na skupinu D. Tu su Francuska, Norveška, Portugal i Bosna. Znači, igrat će se ovo u Norveškoj, tako da bi tu ja Norvežane stavio na broj 1. Mislim da Francuzi jesu jedni od glavnih favorita za titulu, ali pošto se igra u Trondheimu u Norveškoj, mislim da tu ću pikirati na broj 1 na Norvežane, a Francuze bi stavio na broj 2. Mislim da su oni kvalitetom 1, 2, 3 levela iznad Portugala i Bosne. Portugal, nacija koja se diže iz godine u godinu u muškom rukometu i bit će opasni. Neće biti nikom lako protiv Portugala u ovoj skupini, tako da trebate malo pripaziti na tu momčad Portugal koja se diže iz godine u godinu i ako ovako nastavi bit će jako konkurentni u godinama koje slijede. Bosna, dobro su odigrali pripreme sa Hrvatskom sada, izvukli remi. Međutim, kad vidim sastave u ovoj skupini moram nažalost reći da oni tu jedino se s Portugalom mogu nositi, ali Norveška i Francuska su ipak levela 2, 3 iznad, tako da mislim navijat ću za njih, dragi su mi, to su naši susjedi, tako da navijat ću, ali kad se realno pogleda Norvežani, domaćini i Francuzi i velesila, tu moraju proći dalje. Idemo na skupinu E, tu su sada Danci, prvaci svijeta, Mađari, Island i Rusija. Evo ovako na prvu, Danci tu po meni jedni od top 3 favorita za naslov, za titulu. Znači, rekao sam, bili su prvaci svijeta prošle godine, tako da su oni tu meni broj 1, definitivno imaju odličnu momčad, igraju, njihov napad je najbolji na svijetu, bez ikakve dileme, još da si malo poprave obranu, to bi bilo sigurno, pa rekao bi da bi oni ovdje uzeli naslov prvaka, neću se zaletavati s takvim prognozama, ali po meni Danci među top 3 favorita sigurno za titulu na ovom prvenstvu. Za drugo mjesto bit će iznimno zanimljivo, jer su Mađarska, Island i Rusija su tri momčadi koje su podjednake kvalitete, ajmo reći, to su sve dobra reprezentacije, i Mađarska, Island i Rusija, to su sve imena u muškom rukometu. Nije ni jedan kada se kaže kanta, zato će biti vrlo zanimljiva borba za to drugo mjesto. Ajde, kad bi već trebao ići prognozirati, onda ću reći da će Rusi tu biti broj 2. Mada kažem, sve je moguće, to su 3 reprezentacije podjednake kvalitete. Idemo dalje, grupa F, Švedska, Slovenija, Švicarska i Poljska. Šveđani domaćini, igrat će se ova skupina u Göteborgu. Šveđani domaćini prošlo europsko prvenstvo su igrali u finalu.
mislim da tu ne bi trebali imati problema u ovoj skupini. Jedino ko možda im može malo zaprijeti, to su Slovenci, ali ovo, mislim da to bi se stvarno trebalo desiti čudo da Šveđani ovdje ne budu broj 1 sa 3-0, sa sve 3 pobjede, tako da kažem tu Šveđani su i u završnici će se održati finale i polufinale u Štokholmu, znači opet u Švedskoj, tako da Šveđani tu bi meni išli među možda i favorite za samu titulu. Kažem, što se tiče ove skupine, Švedska sigurno broj 1, reću Slovenija broj 2, a sad ovdje Švicarska ili Poljska, to ne znam, nekad su Poljaci bili jako dobra momčad i baš prava sila sa Beleckim, Jureckim i kako se nisu sve zvali, odlična šmal na golu, ali tog više nema, tako da će se Poljska tu sa Švicarskom za to 3. mjesto moći jedino potući. Sada da kažem neku svoju završnu prognozu, kako bi to izgledalo, po meni glavni, ajmo reći glavni favoriti za titulu koji to su ovako. Danska kao svjetski prvak i kao po meni najbolja momčad, ima strašnu momčad, tako da Danska mi je tu broj 1 favorit i uz nju bi stavio još 2 reprezentacije, Francusku naravno kao velesilu, nisu zadnja 2 natjecanja uzeli, nisu ni igrali finale, tako da imali su, mislim da su 2 bronce uzeli, znači finale nisu igrali, tako da je za njih to već previše, ali rekao bi ovako, Danska, Francuska i Švedska, znači te 3 reprezentacije, neko od njih vidim kao europskog prvanka, ne bi se ništa čudio da to budu opet Danci, ali ni Šveđani koji su domaćini u toj završnici, igra se u Štokholmu, se igra polufinale i finale, tako da lako se može desiti da i Šveđani odu do kraja, međutim prvi favorit mi je opet Danska. Ako se sjećate, za prošlo svjetsko prvenstvo sam isto iznao prognozu i pogodio sam da će Danska biti prvak svijeta, tako da ne znam, mislim da bi im opet dao najveće šanse, pa da vidimo. A što se tiče Hrvatske, opet se moram vratiti za nas. Nadam se da sam u krivu, da će me Lino Červar razuvjeriti i odvesti Hrvatsku do same završnice, jer to po imenima i možemo, i po ždrijebu možemo. Znači, ako pogledate i onaj drugi krug, znači, na primjer sa Njemačkom bi igrali i Španjolskom, Njemce mi možemo tući i plasirati se u polufinale, tako da kažem, po imenima smo sigurno jači nego prošle godine, ali kažem da sad ta možda neuigranost i možda nema takve kemije ko nekada u našoj reprezentaciji, ali gledajte, vidit ćemo, sve ćemo vidjeti, nadam se da ću biti u krivu, da ćemo mi ipak zaigrati to polufinale, a onda šta Bog da, kako se kaže. To bi bilo to, nadam se da vam se svidjela moja prognoza, pišite u komentare šta vi mislite, koji su po vama glavni favoriti i kako će izgledati ovo europsko prvenstvo. I to je to. Pozdrav svima od Marconea.